Koje su različite vrste tumora središnjeg živčanog sustava. Tumori središnjeg živčanog sustava su abnormalni rastovi koji se razvijaju u mozgu i kralježničnoj moždini. Mogu se formirati u bilo kojem tkivu unutar lubanje i kralježnice i mogu biti ili maligne, što znači kancerogene ili benigne, što znači da nisu kancerogene. Većina tumora razvija se u glavnom mozgu velikom, vanjskom dijelu mozga koji se bavi mislima, učenjem i govorom. Mlađa djeca imaju veću vjerojatnost da imaju tumor u malom mozgu koji kontrolira kretanje i ravnotežu. Tumori središnjeg živčanog sustava u leđnoj moždini mogu se razviti unutar ili izvan tvrdog pokrova tkiva, a oni unutar pokrova mogu biti unutar ili izvan same leđane moždine. Postoji više od 120 različitih tipova tumora središnjeg živčanog sustava i oni se klasificiraju prema tipovima stanica iz kojih nastaju ili mjestu na kojem se pojavljuju. Tumori se ocjenjuju od niskog do visokog stupnja ovisno o tome koliko brzo rastu, a tumori niskog stupnja napreduju najsporije. Svaki tumor može uzrokovati različite simptome u odnosu na dio središnjeg živčanog sustava, CNS, koji je oštećen njegovim rastom. Najčešće se u cerebrumu razvijaju tumori koji su podijeljeni u dvije hemisfere s više različitih područja, ili režnjeva. Tumori središnjeg živčanog sustava koji se pojavljuju u frontalnim režnjevima mozga mogu uzrokovati simptome promijenjenog ponašanja i osobnosti. Oštećenje živčanih stanica frontalnog režnja ili neurona također može dovesti do problema s intelektualnim rasuđivanjem i govorom. Može utjecati na koordinaciju, što uzrokuje poteškoće s hodanjem. Tumori u okcipitalnim režnjevima koji se bave vidom mogu dovesti do gubitka jedne strane vidnog polja, a mogu utjecati i na to kako mozak obrađuje pisanje. Tumori privremenogrežnja mogu uzrokovati napadaje i probleme sa sluhom i govorom, dok tumori parijetalnog grežnja mogu uzrokovati slabost na jednoj strani tijela. Kada se tumori središnjeg živčanog sustava razvijaju u leđnoj moždini, obično se nalaze niže od vrata. Simptomi koje uzrokuju tipično pogađaju područja koja leže na ili ispod razine tumora. To znači da tumor u donjem dijelu leđa može dovesti do bolova u tom području ili u nogama. Tumor u gornjoj kralježnici može uzrokovati bol u prsima, što se može pogoršati kada leže. Tumorima središnjeg živčanog sustava upravlja se prema njihovoj vrsti, položaju, veličini i stupnju, a liječenje može uključivati operaciju, kemoterapiju i radioterapiju.